Liliana Zekos Bani. Ako dozvoliš da jesam, i zeru svoja. Ne skidaj mi osmih s lica kad znaš koliko volim se smijati, živjeti, punim plućima disati, letjeti kao ptica. Ali tu sam i tvoja sam. Danas, jučer i sutra. Ako samo dozvoliš sebi da jesam i zeru svoja. Jer čemu sumnja, čemu jad? Kad jedina istina je da u meni živi tek razdrgana djevojčica. Ne tjeraj korake s naših ulica. Ne skidaj mi osmih s lica. Vidiš li nas žive? Sjećaš li se, čini se kao da jučer je bilo, kad sreli smo se u ulici zaborava. Marili nismo, zavoljeli smo taj dan. Bio nam je nešto slično kao rođendan. Nosili smo ga kroz vrijeme u toplini dlanova, na licu kišu što usnama se slijevala, topila se mokrim poljupcima. Trenutak nosili smo u kojem vjetar kosu lako, nestašnim, mrsio nam je prstima. Lelujevu travu boje poljskog cvijeća, pjesme zrikavaca. Nismo znali, razumjeli nismo, ili nismo razumjeti htjeli. Nismo znati željeli, priznati. Da, ta vječnost duga je, daleka, i do nje treba doći. Let poznavati ptica i da samo jaki opstaju, samo jaki ostaju, biti ne prestaju, ne nestaju. I pogledaj sad, rec, vidiš li nas žive, ima li nas tamo u rumeni makova, klati li mi se osmijeh u sjeni suncokreta, mirišu li divlje ruže? Ja gledam, a ne vidim. Jesam li slijepa putovima našim hodila kroz vrijeme? Gle, krvari mi trnje tabanima. U njedrima čini se provalija je. U njoj, ja. Nikako da se uspem zna. Već rekoh da trnje krvari mi tabanima. I boli pokret svaki. Novi. Ne vidim ti ruke. O reci da slijepa sam. Samo da jesmo. Vidiš li nas tamo? Vidiš li nas žive? Ili ipak od onih slabih smo bezlično poraženih što u masi drugih lako se izgube, lako se pogube? I u njihovim stope se koracima pognuti glava što hode ulicom zaborava. Vidiš li nas tamo? Vidiš li nas žive? Da penjem se, da ne posustanem. Ruke tvoje, jesu li tamo? O da, slijepa sam. Da jesmo, samo. Da svjetlo još uvijek mojim sinoćima. Vidiš li nas žive? Sunce, gdje li nam još uvijek u očima? Neobično, obična. Bila si sunce sumornim jutrima, mojim navikama, na pamet prijeđenim putovima, pomutnja u glavi svoja i ničija. Neobično, obična, vedra, drugčija. Uvijek si se smijala, izazivajući na osmijeh moje ozbiljeno lice, dok u krilu nestašno želje si klopčala. Zaigrana kao djevojčica, ljubila si me, ljubila. A ja? Ni sam ne znam, još ne znam,
kako si se dogodila? Nikako, zavolje te. A volio sam te nekako, znaš, onako, kako do sad nisam volio. Ni sanjao da voljet ću nekad. Da svaki novi s tobom dan, iznova, slavit ću. Kao s kalendara nekog imendan ili rođendan. Onomad kad sretok te, kad pronašao sam ljubav tebe. Neobično, obično, vedru, drugčiju, svoju, nikad moju, nikad ničiju.